Čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. travnja 1911. sa naslovom Ne griješi sa svojim jezikom. Ključni tekst. Rekao sam, pazit ću na puteve svoje, da jezikom svojim ne sagriješim. Čuvat ću usta svoja uzdom, dok su opaki predamnom. Psalam 39. prvi stih. Naše općenite misli imaju mnogo veze s našim jezikom, našim općim razgovorom. Tko dakle posjeduje odgovarajuću kontrolu nad svojim srcem, vladat će sobom u svakom smislu te riječi. Ako su naši putovi ugodni Gospodinu, ako su naši putovi putovi pravednosti, tada će iz preobilja srca usta govoriti na izgradnju slušatelja. Budući da su putevi ispravni, iskazi će biti ispravni. Ljudi općenito vole sebe i izbjegavaju reći bilo što gorko neljubazno o sebi. Ali čovjek koji mrzi svoje bližnje imat će vrlo malo poteškoća da kaže nešto gorko ili neljubazno o njima. Iako je jezik jedan od najkorisnijih udova, ipak je potrebno na njega staviti uzdu, sputavanje, kontrolirajući utjecaj. Jezikom možemo častiti svog Boga ili ga huliti. Kad smo u prisutnosti zlih, trebamo biti još više na oprezu nego s pravednima, jer kod prvih su sklonosti i misli prema zlu. Kada smo sa zlim ili u njihovoj prisutnosti, u kontaktu smo sa degradirajućim utjecajem. U takvim trenucima neki sa suosjećajnim stavom mogu naći posebne poteškoće u obuzdavanju svojih jezika. Ali bolje je to učiniti nego govoriti čak i o dobrim stvarima zlima, kao što bismo se osjećali slobodnima učiniti s pravednicima. Gospodin je predložio, ne bacajte svoje bisere pred svinje, da se ne okrenu i ne rastrgnu vas. Osim onih koji su naklonjeni zlu u svijetu, postoji još jedna klasa koja se biblijski naziva zli. Naime, ljudi koji imaju spoznaju o Gospodinu, ali koji zauzimaju svoj stav protiv njega. Juda je bio iz ove klase. Dakle, oko nas ima onih koji su negativnog stava. Čini se da nitko nije toliko ciničan kao oni koji su bili dionici Svetog Duha, ali koji su okrenuli leđa putu, istini i životu. Čini se da su takvi opakiji od drugih u tome što su u stavu koji je prekorniji. Koliko god bili oprezni, oni će iskriviti naše riječi i potvrditi da smo rekli nešto što nismo rekli. Upozorenje Svetog pisma nije protiv samog jezika, već protiv moći koju koristimo svojim jezicima nad drugima. Vjerojatno će se svaka osoba sa iskustvom u potpunosti složiti s tvrdnjom da je jezik moćan u svom utjecaju iznad bilo kojeg drugog uda tijela, bilo za dobro ili za zlo. Jezik često moć zla među Božjim narodom. Kao što će žvale u konjskim ustima kontrolirati njegovu snagu i kao što će malo kormilo plovila usmjeravati njegov kurs, tako jezik i pero, njegov predstavnik,
mogu utjecati na veliki broj ljudi, dobro ili zlo. Koliko je dakle važan jezik? I koliko ga češće nalazimo upotrebljenog kao djelovanje za zlo nego za dobro? Rušiti radije nego graditi vjeru. Usaditi sjeme razdora i nezadovoljstva, a ne ono što će proizvesti pravednost i mir. Iako je to osobito istinito među svjetovnima, to je istina i među Božim narodom. I svatko treba zapamtiti da je on u određenoj mjeri učitelj i iz dana u dan ili prosljeđuje ili ometa stvar istine, pravednosti i mira. U nepreporođenom svijetu jezik je vatra koja ne izaziva kraj gorenja, gnjeva, zavisti, mržnje, svađe i svega što onečišćuje cijelo tijelo, potičući sve pale strasti i želje. Nije ni čudo što apostol izjavljuje da je figurativno jezik zapaljen od gehene, druge smrti. Njegovo spaljivanje dovodi do uništenja, ne samo njegovog vlasnika, već i druge. Kao nesavršena bića, možda nismo uvijek savršeni u riječima i djelima. Unatoč našim najboljim nastojanjima, ponekad griješimo u riječima kao i u djelima. Ipak, savršeno ovladavanje našim riječima i našim putovima treba tražiti budnim i vjernim naporom. Ali ipak, za svaku beskorisnu riječ moramo dati račun u ovom našem sudnjem danu. Trebamo svakodnevno podnositi naše račune. Ako u svakodnevnom ispitivanju naših puteva, što je dužnost svakog kršćanina, otkrijemo da su naše riječi na bilo koji način osramotile Gospodina, trebamo se sjetiti, ako tko zgriješi, imamo odvjetnika kod Oca, Isusa Krista pravednika. 1. Ivanova 2, redak 1. I u ime našeg zagovornika možemo pristupiti prijestolju milosti. Ondje možemo objasniti našem nebeskom Ocu naše shvaćanje, naše pogreške, naše duboko žaljenje zbog našeg neuspjeha da počastimo njegovo ime i njegovu stvar svetim ponašanjem i razgovorom i ponizno zatražiti da nas se ne tereti za grijeh, nego da to može biti izbrisano njegovom milostivom pripremom za naše očišćenje po Kristu, ponizno priznajući da je u njegovoj dragocjenoj krvi sva naša nada i pouzdanje. Stoga bismo trebali polagati svoj račun za svaku beskorisnu riječ i po našim riječima pokajanja, dopunjenim Kristovom zaslugom, primijenjenom vjerom, bit ćemo oslobođeni. U suprotnom, beskorisne riječi koje sramote Gospodina stajat će protiv nas i osuđivati nas, a mi ćemo biti obvezni snositi posljedice. Prva posljedica bit će samo ozljeđivanje, jer svaka zla misao ili riječ kojoj smo se prepustili očvršćuje karakter i svega više naginje nepravednosti. Druga posljedica je da dajući loš primjer drugima izazivamo zlo u njima. Blagi odgovor odvraća gnjev, a teške riječi izazivaju bijes. Izreke 15, redak 1. Stoga, kao rezultat nemudrih ili neljubaznih riječi, možemo oko sebe izazvati poteškoće koje će postati zastupnici osvetničke pravde kako bi nas naučili lekciju o samokontroli i obzirnosti prema osjećajima i mišljenjima drugih. Često je slučaj da se Gospodin ili đavo okrivljuje za slanje kušnji, koje su jednostavno prirodni rezultati naših vlastitih pogrešaka. Oni koji ne uspijevaju locirati korijen stvari u sebi, uzalud se mole da Gospodin čudesno ukloni ono što bi sami mogli izbjeći poslušnošću riječi i snažnom samodisciplinom. Kad bismo sami sebe osuđivali i ispravljali, ne bismo trebali biti suđeni, ali kada smo suđeni, kažnjeni smo od Gospodina, uglavnom iskustvima u koja su nas dovele naše vlastite greške. Tako da ne bismo trebali biti osuđeni sa svijetom.
1. Korinčanima 11, reci 31 i 32. Tendencija pale prirode je okrivljavati druge, a ne sebe. Ali čak i kad bi se priznalo da poteškoće nisu izravno uzrokovane Bogom ili đavlom, svaki je čovjek u kušnji iskušavan kad ga odvuku vlastite požude ili želje i mame. Prirodna je sklonost okriviti nekog drugog i misliti da je za naš nedostatak strpljenja, naše ishitrene riječi ili postupak kriv drugi. Koliko njih samo sebe vara i ohrabruje mišlju, kad bi svi drugi imali tako razumnu i velikodušnu narav kao ja, naše bi obiteljsko ili crkveno okupljanje ili zajednica bili pravi raj na zemlji. Ljubljeni, ispitajmo sami sebe. Budimo vrlo ponizni da misli samočestitanja i samozadovoljstva koje razmišljamo u svojim srcima, čak i ako ih ne izgovaramo na glas, ne bi donijele našu osudu. Ako volite one koji vas ljube, kakva vam je hvala? Jer i grešnici ljube one koji njih ljube. I ako činite dobro onima koji vama čine dobro, kakvu vam je zahvalnost? Ili koja je zasluga u tome? Luka 6, reci 32 i 33. Tek kada trpimo tugu, patimo krivo, naša je patnja Bogu prihvatljiva, kao žrtva slatkog tamjana. Kakva je to slava, ako kad vas biju za svoje greške, primate li to strpljivo? Ali ako kada činite dobro i trpite zbog toga, to strpljivo prihvaćate, to je Bogu prihvatljivo, jer i na to ste pozvani. 1. Petrova 2, reci 19-21. Ljubljeni, pazimo da naše patnje budu samo radi pravednosti i nemojmo optuživati Boga ili svoje bližnje za nevolje koje proizlaze iz povlađivanja vlastitim naslijeđenim ili kultiviranim manama. S obzirom na činjenicu da sada stojimo pred sudom koje ćemo, ako smo uistinu gospodinov narod, nastojati sve potpunije shvatiti, kakve osobe trebamo biti u svem svetom ponašanju i pobožnostima, 2. Petrova 3, 11. redak. Bogolikost zasigurno ne može uključivati nikakve štetne tračeve, bilo kakav nečist ili nesveti razgovor, bilo kakve nelojalne ili buntovne riječi. Sjetimo se svakodnevno podmirivati svoje račune gospodinu kako bismo bili sigurni da nam ne stoji nikakav zapis beskorisnih riječi za koje se nismo pokajali, a posljedično i neoprošteno. Neka vaš razgovor bude kao što dolikuje Evanđelju Kristovu. Svete misli proizvode svete riječi. Što god da je istinito, što god je pošteno, što god bilo pravedno, što god bilo lijepo, što god je dobro poznato, ako ima ikakve vrline i ako ima pohvale, razmislite o tome. Filipljanima 1, redak 27. i Filipljanima 4, 8. redak. Tako ćemo iz dobre riznice srca govoriti riječi istine i trijeznosti i častiti našeg gospodina pobožnim ponašanjem i razgovorom, pokoravajući sklonosti naše pale prirode, i da naše vladanje bude pošteno među poganima, da dok govore protiv vas kao zlikovaca, mogu po vašim dobrim djelima koja će gledati proslaviti Boga u dan pohođenja. 1. Petrova 2, redak 12. Ako svakodnevno polažemo svoje račune Bogu i tražimo njegovu milost za sve veću moć pobjeđivanja svakim sljedećim danom, bit ćemo oslobođeni presude i stajati potvrđeni pred Bogom kroz Krista, imajući svjedočanstvo njegovog svetog duha sa svojim duhovima, da smo njemu ugodni i prihvatljivi. Dakle, draga braćo, pazimo na svoje putove da ne griješimo jezikom svojim. Psalam 39. prvi stih. Ne postoji ništa što ima tako snažan utjecaj kao jezik. Utjecaj dobre riječi, dobre misli,
može postati svjetski. Zla misao, zla riječ također može proširiti svoj utjecaj do kraja svijeta.